Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u gospodarsku zonu. Održana je uvodna konferencija projekta izgradnje nadvožnjaka Duga ulica, Borinačka ulica i prilazne prometnice u gradu Vinkovcima. Okupila je sve povezane ovim projektom, a to su grad Vinkovci kao korisnik, Agencija za razvoj i investicije grada Vinkovaca kao partner, te nositelj projekta Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture, te Ministarstvo regionalnog razvoja preko kojega su ostvareni prijeko potrebni novci. Ukupna vrijednost projekta je nešto manje od 80 milijuna kuna. Nositelj projekta izgradnje nadvožnjaka Borinci u Vinkovcima je Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture. Posebno je zadovoljstvo što smo ugovorili ovaj projekt za izgradnju nadvožnjaka i prilazne prometnice u gradu Vinkovcima. Projekt je sufinanciran u okviru poziva za otklanjanje uskih grla i u okviru operativnog programa konkurentnosti i kohezija koje je raspisalo naše ministarstvo. Razdoblje provedbe projekta, kako se čulo na uvodnoj konferenciji, od 1. lipnja ove godine do 31. prosinca 2023. Evo, vrlo brzo ćemo imati samu javnu nabavu za izvođača radova i znači iza toga, kada prođe ono vrijeme koje je potrebno za samu javnu nabavu, očekujemo da se krene graditi. To je to. Znači, mi smo došli pred sami kraj. Ovo je težak dio posla gledano samo papirnato i tehnički, ali je lijep i sladak jer konačno krećemo graditi nadvožnjak. Izgradnjom nadvožnjaka Borinci riješit će se, što je i cilj projekta, uska grla na postojećim prilaznim cestama prema središtu Vinkovaca. Da se poveća sigurnost u prometu, da što više ljudi koristi javni gradski prijevoz, biciklističku stazu, da naravno što manje ljudi koristi osobni automobil, što utječe i na zaštitu okoliša. I evo, želimo uspjeh u projektu i daljem provođenju projekta i nadamo se da će sve proteći glatko. Kao što je sve proteklo i s pripremanjem svih potrebnih papira, izradom projekta koji je dobio zeleno svjetlo i zbog kojega su gradu svi odahnuli, budući da njime kreće rješavanje jednog od gorućih pitanja. Ja ovdje moram istaknuti da je ovaj projekt stvarno u jednom rekordno kratkom roku uvršten, evo, uz intervenciju doslovce Ministarstva regionalnog razvoja kao jedan prioritet u rješavanju ovih kritičnih prometnih poteškoća u jedinicama lokalne samouprave. Ovo je, kako je naglašeno, i najbolji način kako realizirati velike investicije kao što je ova. Znamo da novaca nikad dovoljno u državnoj blagajni i da treba u što većem obimu koristiti fondove Europske unije. To je ono što smo i željeli i što stalno ističemo. Znači, većinu onih stvari koje imamo želimo financirati europskim novcem. Moramo dobro pripremati projekte, naravno mora postati natječaj za takve projekte, ali evo, zajedno sa Ministarstvom regionalnog razvoja, gdje i nesebičnu pomoć su nam i oni pružili, zajedno s našom Gabrielom Žalac, ministricom, došli smo do toga da projekt kreće ka svom kraju, to jest izvođenju samih radova. A za 3 godine, kada projekt bude okončan, stanovnici Borinaca napokon će moći odahnuti zbog rješenja problema koje čekaju godinama. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije u 30 gradova Hrvatske organiziralo je informativno-edukativna događanja pod nazivom Regionalni dani EU fondova sa svrhom informiranja javnosti o korištenju fondova Europske unije. Jedan od tih gradova su i Vinkovci, gdje je održan i sajam EU fondova. Okupio je 17 izlagača koji su zainteresiranima pojasnili kako su ostvarili svoje poslovne ideje uz pomoć sredstava iz EU fondova. Regionalnim danima EU fondova u Vinkovačkoj gradskoj vijećnici nazočio je velik broj zainteresiranih sudionika. Pomoćnik ministrice regionalnog razvoja i fondova EU Davor Huška iskoristio priliku i čestitao na dosadašnjim aktivnostima. Vukovarsko-srijemska županija, a naravno uključujući i grad Vinkovac, prednjači u vrhu županija po korištenju europskih fondova sa 1,7 milijardi, nešto više od toga, ugovorenih sredstava, bespovratnih sredstava iz fondova Europske unije,
samo u ovoj perspektivi, znači 2014. do 2020. godine. U protekle dvije godine priča se zakotrljala, a pomak je očigledan, naveo je Huška. Svjedoče i financijski podaci o tome da je danas od nešto više od 80 milijardi kuna koje su nam na raspolaganju bespovratnih sredstava ugovoreno 52% sredstava. To jako lijepo zvuči, no svi vi koji ste koristili do sada evropske fondove znate da nakon ugovora kreće krv, znoj i suze. Da se ta priča širi, pokazuje i popunjena vijećnica. Evropski fondovi su jedna blagodat koju možda nekada, kada razmišljam, možda ni nismo na vrijeme shvatili, ali evo, unazad nekoliko mjeseci vidim da se svi skupa budimo i da razmišljamo o tome da je to novac koji nam može doprinijeti svima, ne samo u gospodarstvu, nego evo, i u jedinicama lokalne samouprave. Veliki projekti koji su trenutno u provedbi u Vinkovcima u velikoj mjeri pokrivaju se sredstvima iz evropskih fondova, istaknuje vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Danas je onda lakše govoriti o samom proračunu, izvornim prihodima, gdje određen onaj višak sredstava možete usmjeriti na kvalitetu života, na pomoć školarcima, na određene stvari koje će doprinijeti, kažem, to je dizanju same kvalitete života, znači u kulturu ili ono što se u ovom trenutku možda ne može financirati iz samih evropskih fondova. Pomoćnik ministrice još jednom je pozvao sve da se priključe povlačenju sredstava, jer, kako je rekao, to je način da se pokrene razvoj ovih krajeva i da projekt Slavonija, Baranja i Srijem stvarno zaživi. Od 19 milijardi kuna koliko je predviđeno za taj projekt, 7 milijardi je već ugovoreno, poručeno je. To se vidi na terenu, to više niko ne može promijeniti. Evropski projekti žive, događaju se, najbolja promidžba koja postoji je ona ili najgora može biti od usta do usta i poduzetnici sa dobrim projektima, gradovi i općine sa dobrim projektima prenose to svojim kolegama i mogu vam reći da je interes za europske projekte, europske fondove u našem ministarstvu i ostalim operativnim tijelima sve veći i veći. Osim predstavljanja rezultata, sudionici su imali mogućnost besplatne edukacije kroz održanu panel raspravu na temu razvoj Vinkovaca kroz fondove EU, ali i interaktivnu radionicu. Osim toga, održan je i sajam EU fondova. Da i pod navodnicima obični građani vide što ti EU fondovi u biti nose svakoj zajednici, jer ovdje se promoviraju OPG-ovci, poduzetnici i različiti projekti koji su već odobreni iz fondova Europske unije. Uz štand Ministarstva regionalnog razvoja na sajmu se predstavilo 17 izlagača. Trenutno je u provedbi 4 europska projekta, a aplicirali smo na još dodatna 3 za koja čekamo rezultate i možemo reći da smo zaista ponosni što ostvarujemo tako dobre rezultate na natječajima, ali isto tako i provodimo projekte kvalitetno i dobro i takva financiranja se nastavljaju i dalje. I Vinkovački vodovod ima razloga za pohvaliti se jer su veliki dio infrastrukture izgradili upravo zahvaljujući povučenom novcu kroz razne EU projekte. Jedan od važnijih koji čeka realizaciju je onaj vezan uz aglomeraciju. Će nekoliko naselja, uključujući i grad Vinkovce, dobiti što nove mreže odvodnje ili će biti rekonstruirana stara mreža odvodnje i riječ je o projektu vrijednom 384 milijuna kuna. Također, vrlo važan je projekt u zaštiti okoliša X-Degri, gdje se radi o 583 tisuće bespovratnih sredstava europskih fondova. I u Agenciji za razvoj investicije grada Vinkovaca nije se sjedilo skrštenih ruku. Broj razvojnih projekata koje agencija provodi svakodnevno raste. Do sada smo prijavili 120 projekata čija je ukupna prijavljena vrijednost preko 388 milijuna kuna. Od tih prijavljenih projekata odobreno je 49 projekata čija je ukupna vrijednost premašuje 219 milijuna kuna. Sve navedeno dokaz je da su učinjeni značajni pomaci kada je riječ o povlačenju europskog novca i da je sve navedeno rezultat rada i stalnog nadograđivanja znanja. Nikad dovoljno znanja, pa tako ni znanja o pisanju europskih fondova, da pače što više ljudi, što više ustanova, institucija zna pripremiti i napisati EU projekte, to nam garantira veće povlačenje sredstava. Da li smo povukli dovoljno? Ja mogu reći da 52% ugovorenih sredstava 31.7.2018. godine je jedan odličan rezultat. Koji je pokazatelj, ističe Huška, da je u posljednje dvije godine ugovoreno znatno više projekata nego što je to učinjeno u proteklom razdoblju.
nekad poznata općina po obrtništvu i malom poduzetništvu, kreće u stvaranje mogućnosti za novi gospodarski razvoj. U Pitomači je počela gradnja poduzetničkog inkubatora koji će, kada bude završen, moći primiti 47 novih poduzetnika. Projekt je vrijedan više od 11 milijuna i 700 tisuća kuna, a završetak radova je predviđen do srpnja iduće godine. Radni strojevi u poduzetničkoj zoni Rakitka u Kladarama označili su početak gradnje prvog od tri poduzetnička inkubatora u Virovitičko-podravskoj županiji. Za općinu Pitomača i njene poduzetnike trebao bi to biti dobar temelj za razvoj gospodarstva. Ovakav objekat jedan će pomoći našim gospodarstvenicima, poduzetnicima, obrtnicima koji jednostavno nemaju mogućnosti da imaju, ne znam, svoje prostore i da se razvijaju svoj biznis. Ovo im omogućuje apsolutno za početak da razviju svoj biznis i na kraju krajeva da zaposle. Osim u Pitomači, poduzetnički inkubatori gradit će se još i u Orahovici i Slatini, a sve po uzoru na poduzetnički inkubator iz Virovitice koji je počeo s radom prije 5 godina. I tu smo vidjeli priliku, odnosno i volju i ostalih mladih poduzetnika ili onih budućih poduzetnika sa područja cijele županije da takvi jedni poduzetnički inkubatori postoje u njihovim mjestima. Prvenstveno, evo, mislim na Slatinu, Pitomaču i Orahovicu. Prijavili smo projekt mreža poduzetničkih inkubatora vrijednosti 27 milijuna kuna koji je prošao. Danas je ovo neka nova priča u kojoj inicijacija našega bivšega župana, današnjega ministra i sadašnjega župana zajedničku s nama je prepoznata kao mreža inkubatora koji će našu županiju poduzetnički ohrabriti, oporaviti, pomoći i napraviti dodanu vrijednost kroz ono što je već probano u Virovitici. U Pitomači će poduzetnicima biti na raspolaganju 12 opremljenih uredskih prostorija i 6 proizvodnih prostora, čajna kuhinja i sala za sastanke, a konfiguracija prostora prilagođena je za sve struke. Ovi mikro i mali, to su ovi koji zapošljavaju do 10 i ovi koji zapošljavaju 10 do 50, njima su zapravo ovakve poduzetničke pomponne institucije, inkubatori, zapravo jako važni jer su to prostor u kojima oni mogu zapravo ući u svojoj firmi početi raditi ili kao start-up ili kao oni koji već rade pa su došli u nekom trenutku poteškoće vezano za kapacitete od toga gdje će biti. Da je razvoj poduzetništva cilj kojemu streme u općini Pitomača dokazuju i uvjetima koje im pružaju u industrijskoj zoni Rakitka. Moram opet naglasiti da sigurno u Republici Hrvatskoj imamo najjeftiniju industrijsku zonu, znači to je po 0,50 lipa i kad vi izračunate, znači ako je to 4000 kvadrata, za naše poduzetnike, obrtnike to izađe 2000 kuna, ali nije to sve. Naša općina još daje i gratis 30 kW struje. Uz subvencionirani zakup poslovnog prostora i opreme, budući stanari poduzetničkog inkubatora dobit će ovdje i besplatne savjetodavne usluge. Odličan je to vjetar u leđa onima koji tek započinju poduzetničku avanturu. Priliku za ostvarenje svog poslovnog plana dobit će već u ljeto sljedeće godine, kada bi poduzetnički inkubator trebao biti završen i spreman primiti svoje prve stanare. U 5 godina od kako smo postali ravnopravna članica Europske unije, neki gradovi u Hrvatskoj nisu povukli ni lipe iz EU fondova. No postoje i oni koji su po zahvaćanju novca iz europske blagajne rekorderi, kao što je primjerice jedan maleni Lipik koji je u 2017. godini povukao najviše sredstava iz fondova Europske unije po glavi stanovnika i tako preoteo prvo mjesto Ludbregu koji je taj status imao u 2016. godini. Prema podacima portala Gradonačelnik.hr, odmah iza Lipika je Županja, koja je prošle godine dobila što izravne, što neizravne pomoći iz Unije u vrijednosti od 2 milijuna i 700 tisuća kuna, odnosno 224 kune po stanovniku. Posjetite li Županju i porazgovarate li s tamošnjim stanovnicima, tako usput će slegnuti ramenima, odmahnuti rukom i reći vam da oni ne vide neke pomake u gradu i da iz dana u dan sve manje stanovnika. Neće ni pred kamere, jer nemaju što reći. Rekli bismo, sveopća apatija i skeptičnost, pa i prema onome što je oku vidljivo i ubraja se u pozitivne vijesti.
Ja razumijem naše građane i u skepsu jer vremena nisu lagana. Međutim, istovremeno kada bih danas pitali, ja sam uvjerena da bi jedan dio građana i primijetio tu razliku. Tek smo krenuli s povlačenjem sredstava, znači 2017. bi bila prva početna godina kada se ta sredstva tek značajnije uljevaju u naše proračune, ali ne samo to, nego i na sve razine života naših građana. Upravo prema podacima iz 2017. godine Županja je dobila što izravne, što neizravne pomoći iz Unije u vrijednosti od 2,7 milijuna kuna, odnosno 224 kune po stanovniku, što ju je svrstalo uz bok onih koji su u prošloj godini povukli najviše novca iz EU fondova. Kroz EU projekte je zaposleno gotovo 60 ljudi u gradu Županja. Dakle, u nepuni godinu dana, u gotovo 8 mjeseci, gotovo 60 novih radnih mjesta samo u gradu Županja, samo kroz javne projekte. I to kroz projekte za koje su novci povučeni iz fondova Europske unije, ali i nacionalnih fondova. Novac iz Europske blagajne povučen je za 5 projekata. Ako govorimo samo o gradu Županja, u 2017. godini ugovoreno je ukupne vrijednosti projekata oko 13 milijuna kuna. Naravno, to nisu projekti koji će proći ta sredstva isključivo kroz proračun grada Županja, nego je to ukupna vrijednost projekta. Njima su obuhvaćeni različiti segmenti života. Jedan od većih projekata je onaj vezan za zapošljavanje žena za Želi ukupne vrijednosti oko 7 milijuna kuna. Izgradnja i opremanje reciklažnog dvorišta također se financira EU novcem. Vrijednost projekta je oko 4 milijuna kuna. To su dva projekta gdje je grad Županja nositelj i u potpunosti prolaze kroz proračun grada Županje. Osim toga, grad je i partner na drugim europskim projektima. Kao što je projekt UPS učenjem do posla kojim se usmjerava na unapređenje znanja i kompetencija nezaposlenih osoba koje bi lakše dobile posao. Projekt je ukupne vrijednosti nešto manje od milijun kuna. Županjci će se rado pohvaliti i s projektom Cesta Zlatne niti čiji je nositelj općina Drenovci. I kroz taj projekt je izrađena projektna dokumentacija Centra za posjetitelje Slavonski Bečarac u gradu Županja i također projektna dokumentacija za uređenje kina Mladost, ali pored toga izrađivat će se strategija razvoja destinacije ceste Zlatne niti. S ciljem definiranja i oblikovanja turističkog proizvoda na postojećim potencijalima. U sve nabrojane projekte treba dodati i projekt namijenjen pružanju usluga poduzetnicima s ponadu uspjeha. I u 2018. godini radi se punom parom. Projekti su spremni i čekaju realizaciju. Hoće li Županja ostati pri vrhu po povlačenju novca iz EU fondova i u ovoj 2018. godini ostaje vidjeti. Ono što je svakako najvažnije je da taj vrh bude i vidljiviji na korist onima koji u ovom gradu žive. Bogati izvori vode i plodno tlo u Vukovarsko-srijemskoj županiji važni su potencijali koji bi mogli osigurati visoko razvijeno na poljoprivredi temeljeno gospodarstvo s mogućnošću novog zapošljavanja. Izvrsno se u tu priču uklapa Poljoprivredno-šumarska škola Vinkovci, koja je jedna od 25 strukovnih škola u Hrvatskoj imenovanih regionalnim centrima kompetentnosti. Vinkovačka škola, koja se na javni poziv prijavila u partnerstvu sa Srednjom školom Ilok, jedna je od tri regionalna centra u sektoru poljoprivrede. Zajedno s našim partnerom Srednjom školom Ilok, dakle, prošli smo kao centar kompetentnosti. Ilok će preuzeti na sebe vinogradarstvo i vinarstvo. Mi idemo na sektor sustava navodnjavanja. Naime, pored postojećih projekata koje smo u ovoj fazi već realizirali, nadogradit ćemo jedan projekt, mi smo ga nazvali Edukacijski melioracijski centar za Panonsku Hrvatsku. Cilj je stjecanje što većih kompetencija učenika koji će proći kroz Iločku i Vinkovačku školu, a sve kako bi bili konkurentniji na tržištu rada. Poljoprivredno-šumarska škola Vinkovci u partnerstvu sa Srednjom školom Ilok, među 25 strukovnih škola u Hrvatskoj koje su imenovane regionalnim centrima kompetentnosti i bit će jedan od tri regionalna centra u sektoru poljoprivrede. Regionalni centar kompetentnosti za poljoprivredu povezan je i sa strateškim projektom Vukovarsko-srijemske županije, agrotehnološkim centrom, projektom vrijednim 30 milijuna kuna. Imamo, znači, veliki razvojni sporazum koji je
Vukovarsko-srijemska županija potpisala i imamo tu velikih 7 projekata u ukupne vrijednosti 168,5 milijuna kuna. A 3 se, ajmo reći, direktno i indirektno odnose na sektor obrazovanja. Učenici će u svojim školama raditi s najboljom opremom te uspostaviti kontakt s poslodavcima, a po završetku škole bit će osposobljeni za buduća radna mjesta ili nastavak školovanja, osim što će pridonijeti višoj kvaliteti strukovnog obrazovanja regionalnim centrima kompetentnosti, cilj je pridonijeti gospodarskom rastu i demografskoj obnovi, a time i zaustavljanju odlaska mladih iz Hrvatske. Na nama je u budućnosti izuzetno veliki posao kako bismo realizirali, jer biti regionalni centar u određenom sektoru je velika obveza za našu školu. Ne mogu reći, mi smo stvarno i do sada stekli solidne uvjete funkcioniranja u našoj školi, napravili jedan vrlo kvalitetan razvojni plan. Škole sada imaju mogućnost uz pomoć EU fondova nabaviti novu opremu, osigurati nove smještajne kapacitete za učenike i učitelje, omogućiti više konkretne prakse za učenike, ulazak učenika u svijet rada, suradnju s poslodavcima te edukaciju učitelja. Naše škole stvaraju našu buduću radnu snagu koja će raditi u agrotehnološkom i drvotehnološkom centru. Sredstva koje ćemo s ovim projektom dobivanjem centra kompetencije ili centra izvrsnosti iz područja sektora poljoprivrede, predviđa se da će biti cirka 50 milijuna kuna. To su prilična sredstva koje ćemo evo i opremom i sadržajem i dogradnjem određenih prostornih kapaciteta omogućiti upravo taj dio aspekta našim učenicima. Sredstva su za ovu, čini se, pozitivnu priču osigurana u okviru operativnih programa konkurentnosti kohezija i učinkoviti ljudski potencijali 2014. do 2020. U svibnju ove godine započeli su radovi na izgradnji kogeneracijskog postrojenja za proizvodnju električne energije na biomasu u Vukovarskoj gospodarskoj zoni. Prema planu, 93% proizvedene električne energije plasirat će se u mrežu na osnovi ugovora o otkupu električne energije s hrvatskim operaterom tržišta energije, dok će preostali dio biti korišten za vlastite potrebe i opću potrošnju na objektu kogeneracije. U Vukovarskoj gospodarskoj zoni posljednja 3 mjeseca vrijedno se radi na izgradnji kogeneracijskog postrojenja za proizvodnju električne i toplinske energije na biomasu. Iza nas se nalazi radilište, znači odnosno postrojenje na biomasu na pogon na Sječku, znači koje posjeduje kapacitet isporuke, znači pola megavata električne energije i 1 megavat toplinske energije. Veći dio proizvedene električne energije plasirat će se u mrežu na osnovu ugovora o otkupu električne energije, dok će se manji dio koristiti za vlastite potrebe i opću potrošnju na objektu. Sama energijana će isporučivati električnu energiju koju ćemo distribuirati u sami sustav HEP-a. 5% znači potencijala ostaje za naše potrebe. Toplinska energija predviđena je za potrošnju na području postrojenja, a preostali dio plasirat će se vanjskim potrošačima u Vukovarskoj gospodarskoj zoni. Toplinsku energiju ćemo 50% koristiti za sušenje same sječke koju ćemo koristiti za pogon energane, a 50% ćemo pokušati distribuirati, znači, u ostale korisnike industrijske zone ili u, znači, postoji mogućnost da otvorimo još neki pogon u samoj industrijskoj zoni gdje ćemo gurati ostatak 50% znači toplinske energije. A upravo izgradnju gospodarske zone vukovarski gradonačelnik Ivan Penava ističe najvažnijim potezom u mandatu. Mislim da svatko onaj ko dođe u Vukovarsku gospodarsku zonu ne može ne primijetiti pomake koji su se tu dogodili. Ono što posebno raduje jesu dalji upiti potencijalnih investitora za parcelama, za uvjetima poslovanja u zoni. Pa evo, imamo samo u zgradi Poli 30-ak tvrtki koje posluju, koje su se otvorile, znači, unutar godinu i pol dana i one zapošljavaju preko 150 ljudi. A samo gospodarska zona ima trenutno zaposleno oko 300 ljudi. A i novo postrojenje koje će raditi približno 8000 sati godišnje, vrijedna investicija za grad Vukovar, koja će donijeti još radnih mjesta. Pa
Pa grad ima zapošljavanje, jel tako, novih radnih mjesta, ima znači novu investiciju od 25 miliona kuna koja je uložena od firme strane PPD-a, znači u industrijsku zonu. Znači napominjem da smo uložili isto takav iznos, znači sredstava i u našu poslovnu zgradu koju vidimo ovdje, jel tako, koju završavamo i otvorenje će biti znači u listopadu mjesecu ove godine. Završetak radova započetih u svibnju i puštanje u rad postrojenja kogeneracije planirani su za listopad ove godine. U hale Bica Vukovar uselila se nova tvrtka. Osnovana je u veljači ove godine, bavi se proizvodnjom pletenih i kukičanih tkanina, a trenutno upošljava 15 djelatnika. Ovo je novoosnovana tvrtka u gradu Vukovaru. Smještena je u poduzetničkom inkubatoru BIC Vukovar. Ovdje se radi o proizvodnji pletenih i kukičanih tkanina, a trenutno upošljava 15 djelatnika. Mi radimo u Vukovaru više vremena, zato što imamo u Vukovar tekstilu, surađivamo sa Vukovarom tekstilom koji nam plete stvari, dil posla koji radimo. Onda faktički to je bilo samo nastavljanje nekakvog posla zbog toga da imamo dobro iskustvo, je 8 godina što se radi u Vukovar tekstilu i onda ovo je samo nekakvi dio koji je dodal do tog posla, još bila je prilika. Prije 2 godine se započelo malo razmišljati nad pitanjem tržišta za cipele, da se isplete gornji dio iz konaca. To smo nekako mi dogurali do toga da to došlo, da se to sviđa i izašlo je s toga da imamo sada posla dosta. Izvozimo sve u Italiju, gdje je glavni klijent Fashion Wall je Balenciaga. Balenciaga znate 100% svi. Radimo za njih ovaj, kako sam rekla, gornji dio cipela koji posle je izvozen u Italiju gdje se završava u njihovima fabrikama ili tvrtkama koje završavaju sa Johnom i svim ostalim idu na tržište. Tvrtka kao takva vrlo je mlada. Osnovana je tek u veljači, a sredinom godine uselila se u ovaj prostor. Djelatnice rade punom parom jer ovdje je posla na pretek. Trenutno imamo 15 ljudi. 15 ljudi zaposlijevamo. Naravno je to da se dolazi još nekakvih 10-15 ljudi više da se još zaposli. Je još puno posla koji se može napraviti da šta više bit će napraveno u Hrvatskoj i šta manje u Italiji. Tako da 100% bit će bolje. Mogu vam reći to da u 5. mjesecu je bilo ovdje gospodin iz Francuskoj koji je glavni direktor za Balenciagu. Bili je vidio, sviđalo se mu i on hoće da se započne još više nešto raditi ovdje. Za proizvodnju gornjih dijelova poznatih cipela, hala Bica u Vukovaru, ovo je tvrtki idealan prostor za rad. Iz upravnog odjela za gospodarstvo grada napomenuli su ovom prilikom kako je trenutni smješteni kapacitet Bica Vukovar gotovo u cijelosti popunjen. U poslovno-inovacijskom centru Bice Vukovar, koji obuhvaća dvije zgrade, znači ovu veću zgradu Pol i manju poduzetnički inkubator, posluje preko 30 tvrtki, kontinuirano znači se popunjavaju koliko se nekakav poslovni prostor isprazni. Sad je trenutno prazna samo jedna hala koja se oslobodila prije nekakvih nepunih mjeseca dana i dva mala poslovna ureda. Sve drugo je puno. U poduzetničkom inkubatoru svi su poslovni prostori popunjeni. Do sad smo imali mali broj izlazaka tvrtki koji su se evo, ili širili ili su se pronašli nekakve druge poslovne prostore, ali većina tvrtki koja posluje ovdje prema njihovim navodima namjeravaju ostati ovdje duže nekako vrijeme. Tako da evo, to je nekakvih preko 150 zaposlenih koji trenutno stalno rade u samom ovome pogonu. Pogon ove novootvorene tvrtke u Vukovaru obišla je Ivana Mujkić, zamjenica vukovarskog gradonačelnika. Naravno da je svaka tvrtka izuzetno važna za grad Vukovar. Svaka novootvorena tvrtka znači nova radna mjesta. To je prvenstveni, zapravo i najbitniji cilj ove gradske uprave, otvaranje novih radnih mjesta. Prema informacijama koje imam, prema Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, broj zaposlenih ljudi na području grada Vukovara kontinuirano raste.
Zašto govorimo o broju zaposlenih ljudi? Zato što se zapravo orijentiramo upravo toj brojci, a ne smanjenju broja nezaposlenih, jer ta brojka može biti varljiva s obzirom da na nju utječu i neki drugi čimbenici. Nama je bitno da raste broj zaposlenih. Evo, od ljeta do danas smo otvorili nekoliko novih tvrtki ovdje u gospodarskoj zoni. Grad Vukovar je otvoren uistinu prema svim novim zainteresiranim investitorima i ova tvrtka evo prima potporu zapravo kroz subvencioniranu cijenu zakupa ovog prostora i evo prema informacijama koje imamo trenutno imaju 15 zaposlenih, a planiraju i dalje širiti proizvodnju, povećavati broj zaposlenih i mislim da je to nama najbitnije. Mi smo tu na raspolaganju, evo nadamo se da ćemo do kraja godine imati još bar nekoliko ovakvih otvaranja. Makedonske poduzetnice u okviru studijskog putovanja i projekta WeMake kao jednu od etapa izabrale su Vukovar, gdje su se družile s vukovarskim poduzetnicama i razmijenile iskustva. Projekt je to koji se provodi u Hrvatskoj i Makedoniji, a financiran je sredstvima Europske unije. U projektu WeMake, čije su sudionice odabrale Vukovar kao jednu od lokacija koje će posjetiti u Hrvatskoj, naglasak je stavljen na poticanje i osnaživanje ženskog poduzetništva. Dolazimo u sklopu projekata koje se zove WeMake, Women Entrepreneurship for Competitiveness, i to je projekat koji radimo zajedno sa Hrvatskom, sa GTF-om iz Hrvatske. U sklopu ovog projekta mi imamo study visit koji se sada događa i mi smo tu u Vukovaru u sklopu tog study visita. Idemo u Vukovar, Split, Zagreb, Sinj, Dubrovnik, tako da posjećujemo žene poduzetnice, također posjećujemo organizacije poslovnih žena i klaster. Poenta svega toga je da mi u Makedoniji nemamo klaster ženskog poduzetništva, a znamo da vi imate i u principu trebamo, vi nama trebate prenijeti vaše znanje kako se to radi i kako da sve to mi fino odradimo kod nas u Makedoniji. U grad na Dunavu iz Makedonije stiglo 11 žena poduzetnica. Smo iz različitih branši, recimo ja radim u IT, imamo pravni consulting, imamo advokata, imamo lanac marketa, imamo rukotvorbi, umjetnost, tako da različitih smo branši. Računamo da ćemo da upoznamo žene poduzetnice, da ćemo napraviti B2B susrete i da razvijemo i da napravimo mogućnosti za suradnju, dalju suradnju. Znate, mi smo žene koje smo najčešće u mikro i malom segmentu i ono što nama treba je da radimo regionalno kako bi se naši biznisi uvećali i napravili veći obrt. Naravno za nas i za naše zemlje i sve to. Bavljenje poduzetništvom u Hrvatskoj predstavlja veliki izazov, često i problem. Najveći problem je dobro poznata hrvatska konstanta i dugogodišnja barijera mnogim poduzetnicima – administracija. Sama administracija je ono što je jako teško. Znači, dok vi krenete od otvaranja, od otvaranja žiro računa do prijavljivanja u poreznu, fiskalne blagajne, ovako, onako, znači tu ima jako puno tih administrativnih poteškoća koji nam zapravo predstavljaju problem. Jer najmanji je problem da mi odradimo ono što želimo raditi, jer to smo htjeli. Ali je problem doslovce administracija koju bi trebalo svesti na minimum. Nije problem nikakav plaćanje poreznih obaveza, niti plaćanje državnih davanja. To se zna da je u svakoj državi obavezno i to mi znamo da moramo napraviti. Ali kad bi se to svelo na određeni broj računa koji su jednostavniji, kada bi se to svelo na određeni broj propisa koji bi to nama doista pojednostavilo, onda bi to bilo puno lakše i nama i našim djelatnicima. Jer u biti to što mi radimo i njima otežava posao, jer smo ograničeni i teško je uopće onda primiti nekog novog zaposlenika, jer to zahtjeva strašno puno administracije, doista nepotrebne. Puno se sad priča žena poduzetnica, po meni je sasvim svejedno da li je to muškarac poduzetnik ili žena, ali naravno birokracija o kojoj pričamo već toliko dugo, koja je zaista komplicirana i u nekim situacijama zaista je to dovedeno do apsurda. Mi smo se u to jako dobro uvjerili pošto smo gradili brod, iz početka smo ga gradili i zakoni s kojima smo se sretali su bili neki 1972. a danas je 2018.
Prije 3 godine vukovarska poduzetnica sa suprugom je krenula u privatni biznis. Na početku su morali sagraditi brod. To je bio jedan veliki izazov. Moram reći da smo od uvek htjeli biti u tim poduzetničkim privatnim vodama i u stvari upravljati na neki način svojim slobodnim vremenom i pokazati svu kreativnost u onom smislu u kojem je to moguće, naravno, u privatnom poduzetništvu. 3 godine poslije može reći da su uspjeli. Turista je sve više, a njihova ideja prepoznata u Hrvatskoj, ali i izvan nje. No ističe sljedeću informaciju. Moram reći da je nama jako puno pomoglo ulazak Hrvatske u Europsku uniju koji se dogodio 2013. godine, a 2014. krajem 2014. smo počeli sa gradnjom broda i onda smo se mogli povesti sa nekim primjerima dobre prakse, da ne kažem presedanima u Europskoj uniji. To nam je jako, jako puno olakšalo put. Međutim, isto tako morate biti svjesni kada ulazite u poduzetničke vode da i vi sami morate znati što točno i kako želite i jako dobro se o tome informirati. Znači, nije dovoljno imati samo dobru ideju. Morate završiti nekakav financijski plan, ali jako dobro biti informirani o onome što želite i kako to želite raditi, a onda nakon toga se sve to na neki način vrati. Zaista koliko god je teško, uvijek se to na neki način vrati. Slične zakonske barijere nakon godina dovele su do istog problema. Makedonka Suzana, 25 godina, bavi se poduzetništvom. Edukujem mlade kadre da i oni uđu. Naše cilj je da mlade više zadržemo u svoje države, da ne idu van, da napravimo evo ženski klaster predprijemništa gdje ćemo mi sa iskustvom prenijeti svoje znanje i dati ženama čekor naprijed, hrabrije ući u predprijemništvo. Tijekom susreta istaknuto je da je grad Vukovar prošle godine primio povelju kao grad prijatelj ženskog poduzetništva. Vukovarske poduzetnice su izuzetno aktivne, zapravo naiđemo na dobru, pozitivnu reakciju uvijek kad ih trebamo. Grad Vukovar je evo i prošle godine primio povelju kao grad prijatelj ženskog poduzetništva. Dakle, prošle godine smo održali 4 radionice, odnosno edukacije za žene u poduzetništvu, ove godine još 10, tako da evo i na taj način pokušavamo pružiti podršku našim poduzetnicama. U hrvatskoj javnosti postoji jedna predrasuda, navodi Marijan Rukavina Cipetić, direktorica udruge GTF Inicijative za održivi rast, koja je ujedno i nositelj projekta. Ono što mi se često zavaravamo je da nama političari stvaraju radna mjesta, jako smo ljuti na njih često što oni to nam ne čine. Ali u biti poduzetnici, odnosno poduzetnice su oni koji stvaraju radna mjesta. Poduzetnici stvaraju radna mjesta, taj navod svakako je točan, no vlast stvara povoljne uvjete i temelje koji su prijeko potrebni. Sudeći prema ovom susretu još su brojne barijere pred hrvatskim i makedonskim poduzetnicama u kojima bi upravo vladajući mogli pomoći. Za sada razmjena iskustava zasigurno će biti korak naprijed. Po prvi puta je u Slavoniji organizirana konferencija instalatera Slavonije, odnosno tvrtki koje djeluju na ovom području. Predstavljeni su rezultati ostvareni u posljednjih godinu dana i aktivnosti koje su im bile zadane. Tvrtka Vajland osnovana je 1874. godine, a u Hrvatskoj je prisutna od 1992. Korisnicima širom svijeta, pa tako i u Hrvatskoj, nudi energetski učinkovite i ekološki prihvatljive sustave grijanja, hlađenja i ventilacije s naglaskom na obnovljivim izvorima energije. Proizvodnju baziraju na uštedi, što prepoznaju korisnici kojima je to iznimno važno. Nudimo kompletnu opremu kao proizvođač za grijanje, hlađenje, ventilaciju, a sigurno će vaši gledatelji prepoznati tvrtku Valjant što ono najčešće po plinskim uređajima. Naravno, to je samo jedan od segmenata, jedan od artikala koji je u ponudi. Tu su naravno još i klima uređaji, dizalice topline, solarni sustavi i električni uređaji. Promijenilo se u tih 25 godina štošta, ali jedno je ostalo konstanta, a to je kvalitetan odnos tvrtke s partnerima, što je presudno za budućnost svakog poslovnog subjekta, pa tako i ove tvrtke. Promijenilo se okruženje, promijenilo se ekonomska situacija, mijenjaju se tehnologije, uređaje, sve se mijenja, ali ima nešto što je bilo tada i što je i danas, iako danas to malo ljudi obraćaju pažnju, a to je da posao ne radi tehnologija i ništa drugo nego ljudi. I zato mislim da su ova naša druženja jako važna. Jedno takvim susretima razmjene se iskustva, čuju savjeti, ali i preporuke kojih u poslu nikad nije dosta. Po prvi puta u Slavoniji organizirana konferencija instalatera Slavonije, odnosno tvrtke koje djeluju na području Slavonije. Predstavljeni su rezultati ostvareni u posljednjih godinu dana i aktivnosti koje su im bile zadane.
Znamo da je Slavonija u odnosu određene regije ipak u ovakvoj jednoj situaciji ne baš gospodarski, reći ćemo nekako pozitivno, ali rezultate koje naše tvrtke, odnosno naši partneri, instalateri ostvaruju su više nego zavidni i čak na razini Hrvatske odstupaju od prosjeka, što su statistički pokazatelji to i pokazali, vrlo su konkretni. I po broju instaliranih uređaja, po broju registriranih uređaja, što je nama sigurno jedan od dodatnih motivatora da i dalje ulažemo na ovom području, osobito na tržištu Slavonije, gdje smo tako jako dobro prihvaćeni. 286 je instalaterski tvrtki s područja Slavonije s kojima Vajland surađuje, odnosno nekoliko tisuća djelatnika koji rade preko tih instalaterskih tvrtki. Na konferenciji se pojavilo više od 100, što je još jedna potvrda kvalitetne poslovne suradnje. Nazočili su i članovi Vajlandovog programa lojalnosti koji su prethodno, kako bi to postali, morali zadovoljiti kriterije koje dokazuju potrebnu stručnost. Svi instalateri koji su članovi toga loyalty programa, znači VEP, odnosno Vajland Excellence Partner program, ostvaruju određene benefite u odnosu na one koji nisu članovi, a da bi vi postali član toga programa, postoji određene, reći ćemo, kriterije. Znači morate ugrađivati, raditi sa Vajland uređajima, morate također dokazati tu svoju lojalnost kroz broj ugrađenih uređaja i kroz stručnost koju posjedujete. Svi članovi programa lojalnosti ostvaruju brojne pogodnosti. To recimo različiti specijalizirani treninzi, edukacije za nove uređaje, pravo pristupa prvim informacijama za određene prodajne kampanje koje se organiziraju, specijalizirana putovanja kod nas kao proizvođača u Njemačku da mogu prisustvovati obilasku tvornice i puno još drugih pogodnosti koje mi njima omogućavamo kroz taj program. S ciljem potpunog zadovoljavanja potreba svojih kupaca na tržište su plasirali bojler čiji vanjski izgled može biti dizajniran po ukusu kupca. Primjerice, boju u potpunosti možete prilagoditi interijeru vaše kupaonice ili zatražiti da se na njemu istakne detalj po vašoj želji. To je kastomizirano rješenje tog uređaja za naše korisnike. Naravno, ovo je jedna od izvedbi. U slučaju da korisnik želi nekakvu drugu izvedbu, moguće je, a za sada ispitujemo tržište i s ovim želimo možda okrenuti još jedan i startati sa novim početkom da ne budu plinski uređaji samo takozvane pod navodnicima bijele kutije, nego da one budu i prilagođene željama klijenata, kupaca. Znači još i dalje idemo jedan korak prema zadovoljenju tih potreba. Kvaliteta, tradicija, stručnost i znanje partnera nisu vodilja koje su prepoznali i naši kupci, poručeno je tijekom ove konferencije. U nastavku odlazimo u vinkovačku tvrtku Regulator gdje je u povodu 53. vinkovačkih jeseni održan sajam. Što se sve tamo moglo vidjeti u minutama koje slijede? Tvrtka Regulator specijalizirana je trgovina i servis opreme za grijanje i klimatizaciju. Postoje već četvrt stoljeća. Nudimo isključivo opremu za grijanje, klimatizaciju, vodovod, kanalizaciju i specijalizirani smo za tu vrstu radova. I što je posebno možda kod nas, što smo od naših početaka ovlašteni servis, znači brendovi koje nudimo, na primjer Vajland ili Centar Metal, naša filozofija je da moramo kupcima obavezno dati i servis taj, znači da imaju rezervne dijelove i apsolutno podršku. Kupcima i ovim putem preporučuju ovlašteni servis koji i sami nude. Pa isključivo zato što su ovlašteni servisi, to je servis koji je ovlašten od brenda, koji taj brend kao proizvođač, to jest koji ga preporučuje i koji je tom servisu dao ovlaštenje da ga može predstavljati i koji isključivo kao ovlašteni servis može prodavati, to jest ugrađivati rezervne dijelove i popravljati uređaje u jamstvenom roku. Te najčešći problemi su možda što ljudi nekada gledaju možda i na tu cijenu i što koriste usluge nekih majstora ili ljudi koji nisu stručni tako u tom poslu i onda kad dolazi do nekog krupnijeg problema i ostalo, oni mogu koristiti samo naše usluge zato što mi jedino možemo doći do originalnih rezervnih dijelova i što smo stvarno stručni u tom polju, što jedini znamo i možemo otkloniti kvarove njihove. U ponudi po veleprodajnim i maloprodajnim cijenama nalazi se renomirani svjetski i domaći brendovi, a na sajmu se predstavi i dugogodišnji partner Vajland sa svojim proizvodnim programom.
Od klasičnih plinskih aparata, tvrtka Vajland koja radi već 145 godina, toplinske crpke, znači imamo ovdje kompletan program, znači upravljanja, regulacije, connectivity program, internetski nadzori. Vajland i regulator surađuju već 25 godina. Regulator je jedna tvrtka s kojom tvrtka Vajland radi već skoro 25 godina. Radi se o tvrtki koja je ovdje u centru Vinkovaca, vrlo stručni ljudi, kvalitetni ljudi, što je tvrtki Vajland osobito bitno, i tvrtka koja, za razliku od mnogih, stremi ka svojem razvoju. Kao partneri su vrlo pouzdani, redovno dolaze kod nas na obuke i ono što je vrlo bitno, ne rade samo prodaju, nego rade i servis našeg cijelog proizvodnog programa, što daje zapravo našim korisnicima jednu dodatnu snagu. Njemačka tvrtka sa sjedištem u Zagrebu, TECE, proizvođač sanitarnih proizvoda i instalacijskih sustava, također je izabrala suradnju s regulatorom. Zato što smo ga prepoznali kao dobrog partnera od samih početaka TECE-a u Hrvatskoj, radimo sa regulatorom, dobri su partneri, dobri platiše i sve ostalo što ide, naravno uz to. Imamo dugogodišnju suradnju i nadam se da ćemo tako i nastaviti. Kroz proteklih 25 godina ova vinkovačka tvrtka je rasla, a tijekom prošle dvije godine zaposlene su nove osobe. Trenutno zapošljavaju 9 djelatnika i još 3 na praksi, što je višegodišnja tradicija tvrtke. Moram se pohvaliti da ćemo također ostaviti jednog kolegu, mladog, koji je baš izučio taj svoj zanat, nama potreban, jel tako? I nadam se da ćemo u budućnosti, ako bude prilike, jel tako, u našoj Slavoniji, još više ljudi zaposliti. Opstali su kroz sve ove godine, a s obzirom na situaciju u kojoj se Slavonija nalazi, uspjeh je tim veći. Bilo je turbulentna situacija, bilo je stvarno teška situacija, ali ja mislim nakon kroz neko pametno ulaganje, kroz nepreinvestiranje i prezaduživanje da smo danas opstali i da ćemo sigurno, ja se nadam, još minimalno 25, ako ne više godina, biti prisutni. Kao zahvalu suradnicima i kupcima za dugogodišnju vjernost organizirali su sajam, ali i druženje. Iskoristili su ovu prigodu i za predstavljanje novih proizvoda u ponudi. Što kod nas možda od našeg brenda za koji smo mi ovlašteni servis, znači za Centro Metal, možda njihove kamine na pelet, baš ugradbene kamine, pa recimo naš jedan od vodećih brendova Vajland ima također uređaje nove generacije pod oznakom IQ. Tako da evo, možda to trenutno. I recimo toplinske pumpe za koje kod nas u Slavoniji još uvijek ljudi nemaju interesa toliko, ali većina, jel tako, prodaje se odnosi na Dalmaciju, ali to su možda neki top artikli koje ljudi trenutno zanimaju. Za svaku kupovinu regulator daruje besplatnu dostavu na području Vukovarsko-srijemske županije uz povoljnu i stručnu ugradnju ovlaštenih servisera. Uz navedeno jamči ugradnju unutar 48 sati od kupovine klime te mogućnost plaćanja do 12 rata na mjestu ugradnje. Toliko u ovom izdanju Gospodarske zone. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.